U školi postoji puno pravila. Kad želiš nešto reći, moraš dići ruku. U razredu ne smiješ trčati, a kod kuće moraš pisati domaće zadaće. Na putu do škole se također susrećemo s puno pravila. Cestu ne smiješ prijeći dok je na semaforu crveno i uvijek moraš pogledati lijevo i desno. Postoje pravila ponašanja za stolom, Postoje pravila u nogometu, čak u igri. Postoje pravila za dobro prijateljstvo. Dobar prijatelj se neće rugati, niti će otkrivati tajne. No, to je sve jako, jako puno pravila. Zato je Isus odlučio svima nama stvari olakšati – tako što je sva pravila sažeo u jedno jedino i dao mu super zanimljivo ime. Ako to jedno pravilo zapamtite, uvijek ćete znati kako se ponašati. Zato se to pravilo zove zlatno pravilo. Zlatno pravilo glasi: sve što želiš da drugi tebi čine, ti čini njima. To je to. Sve što želiš da drugi tebi čine, ti čini njima. Ako ti želiš da drugi tebi kažu neku lijepu riječ, onda ti lijepu riječ reci njima. Ako ti želiš da drugi s tobom podijeli čokoladu, onda ti s drugima podijeli svoju čokoladu. Ako ti ne želiš da ti se drugi rugaju, onda se ti nemoj rugati drugima. Vidite kako je to jednostavno. Stoga gdje god se nalazili i kad god niste sigurni kako biste se trebali ponašati, samo se sjetite zlatnog pravila. Što god želite da drugi vama čine, vi činite njima.